ciljevi i orijenta su u ovoj sezoni stabilno uvjetno. Prvo je teško sezoni većina lige ispasti, po 16 klubova čak 5 će izaći i ući u novu ligu, samo 12 klubova. Orijent je cilj da stabilno prebrodi tu sezonu, da uđe u tu ligu 12, to je minimalni cilj, uvjereni smo da Momčad ima kapacitete, trener apsolutno to sjajno vodi i da ćemo ostvariti taj glavni cilj i uvijek je onaj cilj da to sve bude financijsko i teškim uvjetima financijsko održivo, a to je sve tri godine od kada je uprava na čelu sa Matijašom, Sašom, ovdje uvijek bilo tako. Evo ja ću prvo predati, jer će sigurno tu da govoriti. Reći ću da kao uvijek riječ, da kažem Mariju Tadijević, izvolim. Možete te dan. A ništa, evo, pozdrav svima. Za nas još jedne pripreme, početak nove sezone. Mislim da smo dobro odradili pripreme i da svi jedno očekuju da krene sezona. Nemam tu previše šta reći, svi znamo da će biti sezona dosta teška pošto ispada pet ekipa, ali mislim da se trebamo fokusirati na sebe, jer je liga, vidjeli smo zadnje dvije sezone, svi su tu negdje i mislim da mi trebamo težiti ka vrhu tablice i da se gore osiguramo. Dobro, evo sad što su prethodnici rekli, manje više stoji. Ono što mi kao mlada ekipa možemo obećati da ćemo se truditi, da ćemo davati sve od sebe i da ćemo ostvariti svoje ciljeve, navijat ćemo za nogomet, znači da tereni budu što bolji, da nam vremenske prilike što više dozvole, da navijat ćemo za dobro suđenje i onda u takvim okolnostima mislim da možemo pružiti i dati sve od sebe. Današnji nogomet se bazira na brzoj tranziciji i tako dalje. Za taj dio u završnoj trećini malo treba ipak i više individualne kvalitete i znači individualne kvalitete što se tiče igrača i tako dalje, ali prva utakmica protiv Varaždina vjerujem da neće biti takva. Znači Varaždin je sigurno suparnik koji će doći ovdje se nadigravati i koji će imati jasne ciljeve da nešto napravi. I mislim da u jednoj otvorenoj utakmici mi ćemo pokazati svoje. Što se tiče na postavljenu obranu, sigurno da nam je to bio i ovim pripremama određeni dio problema koji se manifestira od prošle godine, jer praktički, neću reći najslabije, ali imali smo problema u utakmicama sa trećoligašima, znači gdje smo imali non-stop dominaciju, gdje smo praktički bili non-stop u njihovoj trećini, s time da ne mislim da je to prevelik problem zato što smo stvarali šanse. A onog trenutka kad stvarate šanse, znači samo je pitanje trenutka kad će se otvoriti. Ima još nekih stvari koje trebamo popraviti, ali pustimo neka to bude one naše slatke brige, a kažem, mi ćemo se truditi i trenirati i pokušavati otklanjati svoje probleme.